Danas ćemo gledati jednu šahovsku minijaturu koja je otpočela pešakom f4, birdovo otvaranje koje vam ne preporučujem jer nije toliko dobro po beloga. Crni je zato iskoristio tu priliku da žrtve pešaka, beli prihvata izazov i nakon druge žrtve prihvata još jednom da bi omogućio crnome razvoj lovca na polju d6. Sledi razvoj skakača kao mera obezbeđenja od eventualnog dolaska dame h4, zato sledi i pritisak na istog pešakom g5 koji preti da siđe i na g4 i partija se nastavlja prvo pešakom c3, razvojem skakača c6 da bi beli odlučio da igra i g3 i na taj način obezbedio nekako i polje h4 ako slučajno nastavi s pritiskom crni. To se dogodilo, silazak pešaka na g4 je poremetio odbranu skakaču, tako da se skakač prebacio na h4 i naravno bio podržan od strane pešaka. Sledi razvoj skakača e7, lovca g2, skakač g6, pokušaj da se ponudi razmena skakača, beli prihvata ovaj izazov i dolazi do otvaranja h linije. Usledila je i nova razmena, lovac uzima skakača, pešak uzima tog lovca da bi u ovoj partiji beli odlučio da stavi kralja. Reklo bi se na sigurno, ali koliko je to sigurno procenite i vi. I tu smo u kritičnom momentu partije. Crni igra fantastičan potez. Šta biste vi igrali i kako biste iskoristili ovu lošu razvijenost, lošu poziciju i otkrivenost belog kralja za napad i naravno pobedili u ovoj partiji? Crni igra top uzima pešaka h2. Kida i posljednju nadu u odbrani belog kralja, ta dva pešaka, tako da je u ovoj našoj partiji beli prihvatio izazov, uzeo tog topa i naravno našao se pred udarom dame. Dama h4 šah. To je posljednji potez partije jer je partija prekinuta pobedom crnog naravno. Znači crni je iskoristio izlazak dame uz ovog vezanog pešaka jer taj pešak je kao što vidite vezan od strane lovca, na toj dijagonali je i beli kralj i sada bilo šta da igra beli, a može da igra samo dva poteza ili kralj g1 ili kralj g2, isti je rezultat. Sledi dama uzima pešaka, izbacivanje kralja h1 i gubitak partije, dama h2 je mat. Zato kada igrate, nemojte igrati neka otvaranja koja nisu dobra, kao što je recimo ovo, i nemojte u početku partije odmah menjati figure, gledajte prvo da razvijete sve, da se pripremite, pa onda gledajte slabe tačke vašeg protivnika i na taj način pripremite plan napada. To je mali savjet, toliko od mene.